Biograd Boat Showa. Trenutno se nalazim u našoj poznatoj kući Baltić koja između ostalog ima u svojoj ponudi jahte. Ovdje smo na jahti koja je između ostalog jedna od najljepših izloženih na ovom sajmu. Voljela da se predstavite i Dobrodošli. Znači, ovaj brod na kojem smo sad je Galeon 650 Skydeck. To je novi model predstavljen prošle godine u Kanu. Geno je dobio nagradu za dizajn inovacije, za neke osobine koje do sad nisu viđene na brodovima te veličine, prolaz na probu posljednog broda, balkoni koji se otvaraju, gdje dobivamo 3 metra ekstra širine i ovaj mali flybridge koji je fenomenalno sunčalište, a kad nije potreban zatvori se automatski sa ovim panelima oko nas. Što se tiče dosadašnjeg vašeg iskustva sa svim brodovima, uvodimo neke inovacije, ali to sada nešto što je već toliko pompozno u smislu da su to samo nekakve šminkerske dalje slično, ili je ipak riječ o inovacijama koje su zakonite i koje vi kao kapitan primješujete ovdje? Pa, neke stvari su definitivno samo eye catcher na sajmovima, ali neke funkcioniraju fenomenalno u praksi. Kod ovog broda isto tako s moje pozicije puno manje posla imam to što su i automatski paneli i tako dalje, a vlasnik u njegovim gostima otvoreni prostor, bande koje nam se otvaraju i ovi šankovi iz koje razvučemo su fenomenalna stvar za komunikaciju, za druženje, gdje je puno prostora, zapravo funkcionira kao jedna cijelina. Nisu razdvojeni, nema niko nije izoliran. Nebitno da li je u kuhinji, da li se sprema jesti, da li neko miješa pića, gleda televiziju ili se sluša glazba koja nam ne fali na ovom brodu. Možete mi nabrojati možda nekoliko lokacija u Hrvatskoj koje bi preporučili svakom nautičaru ili svakom onom ko dolazi sa brodom mora vidjeti? Pa ja nakon 20 godina još uvijek otkrivam nove lokacije, tako da teško je reći, ali meni posebno drago Dugi otok i njegova okolica, otoci okolo, akvatorij Dugog otoka koji je tako malo na sreću možda zapostavljen i neotkriven. Iako je sve već otkriveno, ali i priroda i ljudi i sve je nekako puno lakše nego na južnom dijelu gdje se dosta često otvaraju isa, a doći tu, doći odate i doći do Dugog otoka je najbolja jahta koju ste bili do sada? Pa, ja osobno, mene se davno doimlje jedan Fleming, znači jedan troller koji nije pretjerano brz i plastično izgleda, ali baš ovako probudan. Ali svake godine dođu neke nove stvari, pa neke se zaborave, nakon par godina neke ostaju. To ćemo vidjeti koju će kategoriju ući ovaj. Za sada probija sve rekorde sa dizajnom novi stvari. I za kraj Biograd Boat Show, sada pažnja, da li je ipak bolje od splitskog showa i možda neke preporuke organizatorima? A uvijek je bio bolje. Uvijek je bio bolje, ovaj pravi radi sam, svako može nešto raditi. Bolje došao tu sa nekom namjerom, dobra su šansa da će to i realizirati. Lokacija je odlična, zabava u večernjim satima, posjećenost, sve skupa, kompletna logistika. Odlično, kogod ima, dolazi s namjerom da nešto odradi, dobro su šanse da će to drugo napraviti. Sve je. I sa ovom porukom ćemo reći doviđenja i dođite ponovo iduće godine u Biograd, zabavite se.